Ja sam sjeo za kompjuter i napisao blog, kogod želi raditi s djecom, mi ćemo pokloniti robote, što god treba, ne? Su nam počeli javljati ljudi. Onda smo moja supruga Rujana i ja sjeli, pa ajmo osnovati udrugu. Ajmo se početi baviti edukacijom. I onda smo počeli zapravo razvijati te projekte i edukaciju, prvenstveno rad sa učiteljima. Kolika je pokrivenost? Vi to niste radili samo u Hrvatskoj. Mikro računali, ima robotima i tako dalje. Recimo, samo za razmjere. Znači, mi smo do sad došli do oko 300.000 djece. Većina njih je u Hrvatskoj, jedan dio je u Srbiji, Bosni, Hercegovini, Kosovo, čak smo donirali na Šri Lanku. Imamo projekt koji sufinancira švicarska država, koja je rekla, ok, to je tohtona projekt, želimo da ga napravite paralelno u Hrvatskoj i Švicarskoj. Tako da smo u tim zemljama, došli smo oko 3000 ljudi, 300.000 djece, možda je vjerojatno sad i više, educirali 3 do 4000 učitelja koji rade s djecom. Znači, naše bogatstvo učitelji. Oprema koju dijelimo je zapravo samo osnova, to je zemlja, a onda imamo učitelje, imamo sustave edukacije koje radimo i tako dalje. Tako da, pa nije ni tajna, evo, mislim, reći ću, čisto da razumijete. Znači, mi smo objavili jedan financijska izvješća koja je jedan Big Four kompanija napisala ta izvješća. Znači, nakon što smo mi donirali svojih prvih milijona eura, smo to objavili, napisali smo to, ali nismo se s tim hvalili. Ne? Trenutno mi dalje uglavnom financiramo tu udrugu, moja supruga i ja. Znači, svaki mjesec su to značajni iznosi koji idu sa našeg tekućeg računa u opismenjavanje nacije, ali prvenstveno mladih, u digitalnim naprednim tehnologijama koje više nisu toliko napredne. To je ono kako biti normalan, ravnopravan građanin 21. stoljeća. I iako imamo razne projekte u kojima nam se pridružuju zaista eminentni partneri. Recimo, naš veliki donator je Google. On je donator, pa ga mogu smjerati. Nije sad to promocija komercijalnih interesa. Donirali su nam. Ne znam, ajde sada, možda vas ne stavim u situaciju koja je skliska. Jedan veliki hrvatski telekom nam je veliki partner koji nam donira. Nisam rekao ime. Tako da, neki strani telekomi nam također doniraju, evo recimo koji nisu tu prisutni u Hrvatskoj. Rekli su, vi radite u Hrvatskoj, fantastični posao radite. Tako da zapravo time, kad pogledaš, mi smo rekli smo ovih milijuna eura kao to je zapravo puno, ali to je i malo. Znači, takav doseg napraviti sa novcima tog, mislim, mi sad doniramo nešto, više ne toliko, ali recimo doniramo jako puno. Ali u srazmjeri onoga što postižemo, zapravo je multiplikativni učinak nevjerojatno velik. I to isto se događa u biznisima danas. Znači, vi prije da biste htjeli biti mater Rimac, imali prvi automobil proizveden, prvo morate staviti milijardu eura na ledinu ili 10 milijardi, proizvati prvu tvornicu da bi proizveli prvi auto. A danas možete napraviti firmu koja vrijedi milijarde eura da bi tek, evo, jučer je mate dobio homologizaciju prvoga svog auta. Ili gledamo Infobij je fantastičan. Znači, ti danas možeš u biznisu stvoriti nevjerojatne velike vrijednosti, stvoriti takozvane unicorne firme koje vrijede preko milijardu eura pri izstavljanju na burze, zapravo iz ničega. Jednako tako smo mi shvatili da možemo stvoriti unicorna u edukaciji, ono, sa par milijuna eura. I zapravo to je najveći, mislim, nisam baš za ovo siguran, mislim da je to najveći nedržavni obrazovni program u Europskoj uniji. A u STEM-u zasigurno. STEM znači prirodoslovne znanosti, matematika, računalstvo. I na kraju, ali samo u minutu, jer nemamo...